to činimo kao što je činio i vaš župnik Jesi. Također ćemo danas moliti da bi svi ljudi spoznali da je cilj našega života Isusovo kraljevstvo, novi svijet, istine, pravde, slobode, ljubavi i mira. A da bi naša molitva dolazila iz čistoga srca, svi se pokajmo za svoje slabosti, grijehe i propuste. Ispovijedam se Bogu svemogućem.
Amen. Amen. Gospodin s vama. I Duhom tvojim. Gore srca. Imamo kod Gospodina. Hvala mu dajmo Gospodinu Bogu našem. Dostojno je i pravedno. Istinu je dostojno i pravedno, pravde spasonosno. Zahvalite svake, zahvaljujemo tebi Gospodine, sveti Oče, svemogući vječni Bože. Ti si svoga Sina jedinca, Gospodina našeg Isusa Krista, uljem radosti pomazao za vječnog svećenika i kralja Vasione. On se prinio na žrtveniku križa kao neokaljena i pomirna žrtva i dovršio otajstvo spasenja kad svoje vlasti podloži sva stvorenja. Predat će tvoje neizmjerno veličanstvo, vječno i sveopće kraljestvo, kraljestvo istine i života, kraljestvo svetosti i milosti, kraljestvo pravde, ljubavi i mira. I stoga s anđelima i arkanđelima, s prijestolima i gospodstvima, i sa svom nebeskom vojskom pjesmo tvoje slave pjevamo bez prestanka. Naše braće i sestara koji uzduše u nami
svi koji preminuše u tom smilovanju, privedi ih svijetu svoga lika. Molimo te, smili se svima nama, da vidimo biti sudionici vječnog života. Blaženom Bogorodicom, Djevicom Marijom, sa svetim Josipom, blaženim apostolima, našim hrvatskim svetima i mučenicima, svim svetima koji su živili u tvojoj ljubavi, da te hvalimo i slavimo po Isusu Hristu, tvome Sinu. O Kristu i s Kristom i u Kristu, tebi Bogu Otcu svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava u sve vijeke vijekova. Zapjevajmo zajedno molitvu koju nas je naučio Krist Gospodin. Thank you.
koji je pod cijenu vlastitog života spašavao one kojima je bilo najpotrebnije u onom ludilu drugog svjetskog rata. Svaki rat je ludo vrijeme. Spašavao je ljude pod cijenu vlastitog života i doživio je zbog toga mučenost. Evo se zahvaljujem svima vama koji ste na bilo koji način pomogli da dođu do ovog događaja. Zahvaljujem svima vama koji ste sudjelovali u ovoj svetoj misiji da bi najviše i najdostojnije mogli proslaviti ove događaje. Evo, pozdravljam i zahvaljujem se naše predvoditelje istoga slavlja, evo, pričasnom Ivanu Mihljaniću, uredniku Glasa Koncila, zahvaljujem se i uredništvu Glasa Koncila na trudu i naporu oko izdavanja ove prekrasne knjige. Zahvaljujem evo, dragom prijatelju Anti Rotimu, zlatonistiku ove godine koji je došao ovdje da bi s nama bio na ovoj svetoj misiji, da bi zajedno s nama sudjelovao u ovom događaju. Evo zahvaljujem rodbini, obitelji, obitelji Jesi. Zahvaljujem prižarima u njihovom dolasku. Zahvaljujem gospođi Steli i njezinoj firmi za postavljanje ploče i ne samo za ovu ploču, nego i za nesrećno pomaganje u ovoj župi. Postavili smo i ploču stopu Svetog Martina, pa zatim kod križnog puta. Puno toga je što ljudi pomažu, pa evo sad je prilika da se zahvalim. Hvala evo svim gostima koji su došli, uzvanicima, jer ovo je dan kojega treba obilježiti. Primit ćemo blagoslov i nakon blagoslova ostanite na svojim mjestima. Kratko ćemo predstaviti ovu knjigu i namjerno sam ostavio gospodine Ivana Nađa za kraj. Od kad sam došao u župu, on je bio taj koji je poticao da svake godine proslavimo godišnjicu smrti našeg župnika, da taj događaj, da se za taj događaj čuje, da ljudi poznaju lik i djelo našega mučenika, našeg župnika. Evo, hvala vam, on je podnio najveći dio tereta i oko postavljanja ploče i koordinacije, a najveći dio tereta oko pisane knjige, čitali ste župni mučenik, Dragutin Mjesi i braća svećenici, obitelj Jesi. Pa evo, kad primimo Boži blagoslov, onda ćemo i predstaviti tu knjigu. Nakon toga će se zapjevati završna pjesma, ići ćemo van, gdje ćemo otkriti ploču koja se nalazi na našoj župnoj crkvi, a nakon toga koje je u mogućnosti, ići ćemo do našeg groblja, na grob našeg župnika, da bi se tamo pomogli. Evo na kraju ove svete mise, prvo ćemo zaspati Boži blagoslov na roditelje majka prima djete na svoje ruke. Gospodine Bože svemogući, po svome sinu rođenom od djevice Marije, koje sad iz kršćanske majke nadam vječnog života, što zasija njihovo djece, udosti se blagosloviti majku ovog djete. Ona ti sada zahvaljuje za darovano djete, dajte ti zajedno s njome zahvaljuje bez prestanka u Kristu Isusu, gospodinu našoj. Amen. Sada otac prima djete sa ovom. Gospodine Bože sve, ti zemaljski život i nebo. Da to isto shvatimo, da to može pobijediti samo dobri. Gospodin s vama. Amen.
i s Duhom Tvojim. Blagoslovio vas svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. Sada stigljamo Gospodina. Bogu hvala. Zahvali smo Monsignoru Neliku Pimpariću
svake točke mogu istupiti, neće smo nikom niču glasovom cijela. Zato mislim u križarima i svim suradnicima na knjizi koji su vidjeli dragocjenost ovog dijela za sve grupu i s odazvanjem na njegovu pripremu bez obzira na sve prednike. Najveću zahvalu kao obitelj upućujem gospodu Ivanu Nađu koji nas sad već godinama okuplja ovdje dragutim ustanom, a koji mu svaki put priredi s još većom pažnjom i dostojanstvom, a ove godine čak i s monografijom. Svojevitost povijesnog trenutka u kojem su blažen nalazio Stepinac, otac Petar Perica, veličasno da biti mjesnikom sina Pavao Jesic i toliki drugi podjeli mučeništva i progonstva na složen, a čudesan način ilustriran kako je moguće u najkompleksnijim okolnostima svaki put iznova se stavljati na stranu dobra, to jest u volju Božju, pa makar po cijenu života. Ovaj povijesni trenutak zahtjeva istinu strašivost, odrešitost i neodustajanje od istine. Drugim riječima, bila je potrebna svetost da bi se život dao za istinu, ali za razotkrivanje istine je potrebna i također svetost. Praštati nam je sve, u svim pa i najokrutnijim okolnostima. Prepuštati nam je svaki sud jedino našim dobrom očom, koji uvijek pronalazi nov način da istina dobije svoja usta u pravom trenutku povijesti koja je jedino gospodar. Zbog nedostatka vremena, gospodin Nađ me zamolio da u svrhu objavljivanja ove knjige popravim tiskanu građu koja je ostala za Dragutinom jezikom. List Dobrotvor i kalendar Naša nada, koji je bio urednik, u kojima je sam puno pisao i koje je o svom trošku objavljivao. Ovaj prilog značajan je toliko što donosi njegove izravne misli i stavove koji su od jedine važnosti zbog ispravnog tumačenja čitavog konteksta njegovog života i smrti. Do sad smo o njima mogli tek nagađati, pa čak i mi kao obitelj. Drugi aspekt je nezaobilazno upoznavanje s Dragutinovom osobnošću, punom žara i srčanosti koje me ponukalo da u prilog uključim i za njegov portret. I na kraju bih dodala da ovaj znanstveni rad, značajan za povijest crkve, političku i kulturološku povijest Hrvatske, a za Hrvate i Židove, čita se i kao povijest jedne obitelji, ali i kao kriminalističke obitelji. Hvala na pažnji. Stalih slika, dao svoje prilogi izjave i to da u
Svetoga sašao na ovu ploču i ostala ona znak ovoga svećenika da on bude nadahnuće da se u životu čini dobro i tako izgrađuje Isusovo kraljestvo. Po Kristu gospodinu našemu. Amen. Oče naš, koji jesi na nebesima, svetite se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Hleb naš svakodnevni daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim i ne uvedi nas u napast,
blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Tako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Pokoj vječni darujemo, Gospodine. Isus vječna svjetla. Počiva u miru. Amen.